<laughs> ja sam Johnny i ne znam iskreno odakle ovaj klip da počnem. Ustao sam, ljudi moji, pre 35 minuta, 3 i 30 ujutru. Imam telekinezu, imam teleći pogled, znači ne znam gdje da gledam, levo ili desno, pogledaj podočnjake, izgledam ko dovište, ali morao sam zbog refresha da ustarem u 3 ujutru, zbog jebene fife, ili u 3 ujutru, majku i njihovu, ko god radi u jeju, ko je god je osmislio ode Refrišu tri ujutru, da bog dobio doživotni proliv majku mu njegovu, a ja sam ustao zato što je dosta toga došlo novog u fifu pa malo da bacimo neki komentar i malo da otvaramo neke pekove, možda danas dobijemo nešto, ipak je tri nešto ujutru. <laughs> a vi bacite 13 lajkova za nastavak FIFA kontenta i jebemo mater. <clears throat> I evo nas dragi moji fici mobile, najjači na planetici, zemljici, a vi familija moja ste najjači u celom svemiru. Ljudi moji, pred svega želim da vam se zahvalim puno na okromnoj podršci na kanalu. Stvarno nam kanal lepo raste, imamo dosta pregleda, imamo dosta lajkova. Hvala vam ljudi, za, za sve ste vi zaslužni, znači hvala vam za jedan predjevan community i nadam se da će se ovaj naš community sto više širiti. A ja danas klasično ne da ću da serem na fifima, da se proseravam, ima da se proserem kao onaj najveći konj po Fifi, jer ne mogu ljudi moji, 3.30 ujutru je, a u Fifu je došlo, do, dosta toga novog došlo, tako da ja moram sad da kenjam. Prvo ljudi, ovaj Retro Star Pass, potpuno novi Retro Star Pass i tu je predivni Eder Militao. Nije mogu slučajno Eder Militao da nam, ono, da, nam ga da, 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 daju za džabe, vid kakva kartica sine, realno trebala Fifa da nas ispuštuje i da Diego Militao bude dole, a da bude gore ovo govno, ovo govno iz Alhilala, <laughs> ovaj uvijek Al, Al Jaber, znači free to play Al Jaber, koji mi se apsolutno ne sviđa, Bratel je ovo lik iz znači o, u FC u FCU 24, pazite kako su krenuli sa transferima ovi Saudijske Arabije, više će biti igrači iz Saudijske Arabije nego iz Europe. majke mi mile rođene, Edelmir Tao je tata, doktor, ali mislim, bilo bi lepo da su zamenili Al Jabala ili Milita, ali svi znate FIFA, oni su tu da zarade pare i ako je kraj FIFA mogli su realno da nam besplatno daju ili ta onako iz srca, ali u FIFA rade teški govnari, tako da mislim ovaj pas uopšte nije loš, ima sasvim ok nagrada, tako da igrajte, cepajte retro star event i valjda ćete dobiti nešto dobro, šta ljudi drugo da vam kažem, sljedeće što nam je došlo, što mene malo više privlači, znaš onako, više mi dize onako pritisak, a to je ljudi moji, da je došao da fucking debeli Ronaldo, moj zubati predivni Ronaldo, brate kako reagujem, znači ovo ovaj je fake reakcija, <laughs> ja sam Video, da će doći Ronaldo in Chavi. Mislim, ja prefife znam, šta če doči v FIFU. Ja preie znam, jaz sem BAEC, ja pre. IA, ja šalim se, ja sam vrač, svi u komentarima hashtag Johnny vrač, uh, brate, ova kartica je prelepa, brate, kako je lepo ovaj 117 Ronaldo, kako drži lepo taj trofej, kako bi lepo voleo da ga dobijem danas u peku, brate, vidi ga Čavi, prelepi, tu je Vijera, Raul, Kasiljas, Ferdinal, Der Piero, iskreno, oni su svi topi, oni su vam ljudi svi free to play, moguće da ih dobijete iz ovih pekova, ako imate toliko sreće, ako vas na ulici pokaki krava, sigurno ćete dobiti, mada fucking čavija, da li ljudi da probam da, da idem, brate, negdje da nađem neku kravu, da me, ono, da se iskenja na mene onako i, i da otvaram pekove, možda nešto dobijem, ali ajde za početak da udarim ovaj pek i, i nadam se da li ovdje mogu da dobijem nekog Ronalda, nekog Vjeru, ajde prvi pek, molim te FIFA, molim ti je, daj mi baš nekog Titana, onako, baš da bude dobar, please FIFA, please je, volim te FIFA, volim ti je, daj mi iz ovog nekog, daj mi nešto dobro iz ovog peka, molim te, mislim, znam da će biti walkout, ali daj nešto, molim te, molim te. Ja, jo, brate, ja. Jo ja, ja, mon ne znam ni kako se lik zove, brate. Najgori mogući crnac u igreci, jel moguće da me FIFA ovako ne voliš? Jel mogući je FIFA strašno? Jel ovdje je nešto dobro? Ovdje se ljudi otvorio ovaj drugi quest za brata Donovana. Šta vam ljudi ovdje treba? 20 vs. tek mečeva, 20 head-to-head -head mečeva ili 20 men menadžer mod mečeva da pobedite, da potvorite deset ovih trofej Titans pekova, to vam valjda, to valjda trebaju ovi pekovi, valjda ovi pekovi. Ja sam sad otvorio taj jedan i uopšte mi se nije računao možda, možda ovi free pekovi, možda ovaj free pek i ovaj što ima u storiju, čekaj da otvorim odmah i u storiju pek, imamo i u storiji free pek, znači imamo jedan free pek u storiji, tako da dakle, se nadam da ću iz ovog free peka koji je u storiju dobiti nešto, znači Titan story pek free, ajde ovdje, mi, jel je ovdje došao Ronaldo, nije ovde su i dalje Zidane i ovi likovi, brate, FIFA, Ozbilji FIFA u se, brate. Ovdje i dalje Zidane i Torres, ja ne želim Zidane i Torres, ja želim Ronalda. FIFA molim te, daj, daj jednog Ronalda. molim te i jej. Kako ste vi zadovoljni s ovim novim što je došlo u Titans eventovima, da li ste vi zadovoljni? Naravno da ovdje neće biti niko, brate, niko, ni jedan mogući igrač, samo da vidim, moram da, te, da, da, vidim ovu teoriju moju, da li sam u pravu? Jesam u pravu sam, znači samo ovi free pekovi, znači ova dva free peka se računa i ovde završite 5 deli questova, a deli questovi su ljudi potpuno bolji nego što su bili. Kao što vidite ovdje ima od 113 do 117 postoji mogućnost da dobijete karticu, znači ovdje iz ovog questa možete da dobijete, ne daj Bože slučajno Čavija, Raula ili Vjeru, mislim slučajno ovaj, mislim ruka će vam se osušiti ako dobijete Čavija, znači verovatno zašto su ovi jeju kreteni i ništa nam ne poklanjaju za džabe. Ja sam iskreno ljudi moji mislio, znači ja sam mislio da bi na primjer ovdje, gdje je, na primjer, Roberto Carlos ili tako nešto, mogla da dođe još neka free kartica, još neka 115, na primjer, Kasiljas, i ovdje gdje je 114 klose da bi moglo, možda da se promeni, da tu dođe lam. da mi dobijemo više kartica, ali ne, FIFA, klasična FIFA, evo ti, brate, Milik potroši, brate, pare nove pekove i nemoj ništa da dobiješ, ili troši, brate, gemove nove pekove i znamo da, znamo da su i pekovi očajni, znamo da ništa nećemo dobiti ali ja ću da, nastavim da otvaram ima ljudi ljudi 3000 ovih, tako da ajde da otvorimo dva peka pa ćemo da idemo i na drugi i na treći akaunt i tamo malo da otvaram pekove, tako da <kuh> nisam zadovoljan, nisam zadovoljan, pred kraja igrice malo nam stvari daju, malo, brate mili, mogli su da se malo više potrude iskreno, uh, walkout, walkout, molim te, molim te, jao Nigeriju, kad vidim Nigeriju, right winger Nigerija, nije mi dobro, Al-Hilal, <laughs> vare ga iz alhilala <laughs> Ja sam rekao da će u fifi biti više a igrači iz saudijske Arabije nego iz Europe koliko ih je otišlo u saudijsku Arabiju ovo je katastrofa ovo je katastrofa daj mi brate Ronalda daj mi Vjeru molim te daj mi nešto dobro Please FIFA, please yay, volim te FIFA, stvarno te upožavam FIFA, majke mi, najlepša signica ikada koju sam igrao, ajmo, ajmo, molim te, brate, ovdje neće biti ni volko, ni ništa, očaj, živi katastrofa, u životu više ove pekove otvoriti neću, života mi moga, ova FIFA je korumpirana, užasta igrica, da bog, svi u FIFA dobili proliv koji gledaju ovaj video ili, mislim, <laughs> objektivno, a idem sad ljudi na drugi, treći kao tamo da otvorim sve pekove koje ima, tako da, džidžara. Evo nas dragi moji ljudi na drugom akauntu, moj fini drugi account. E, ništa, otvorit ćemo ovaj jedan free pek i nadam se da ćemo iz ovog nekog free peka dobiti nešto slučajno kvalitetno. Molim te FIFA, molim ti ej. FIFA bogovi, danas mi pogledajte, danas mi dajte nešto, molim vas, dajte nekog opasnog heroa. Argentina, Argentina, centralni back o Verona, brate, ono, još gore, šta je ovo, još gore, 107, sedmica, brate, ovo gore od Verone, majko, mila rođena, kakav, kakva tuga, kakav očaj, kad sam prelazio na drugi account mati mila rođena, jer sam ja normalan, ni ovdje neće biti, jer će u storiju nešto biti, ovde ću samo da otvorim moje sve free pekove, jer ću imati jedan ozbiljan pek opening sutra, što imam skoro 10.000 gemova, to jest skupiću ću 10.000 gemova, pa ću imati ozbiljan pek opening na drugom kanalu, to jest ne na drugom kanalu, na drugom akauntu, više ne znam šta pričam od muke, od spavanja, od toga što me FIFA živcira u 3 nešto ujutru. Zašto se ja živciram zbog FIFA u 3 nešto ujutru? Ništa, idemo sad na sljedeći account. Mi vidimo. I <laughs> evo dragi moji ljudi, na Kako Lako akauntu. Iz Kako Lako akaunta, verovatno, apsolutno, ništa reći dobiti. Sad, pazi ovako, sad, Kako Lako Johnny dobija neku, onu najgoru moguću 106-icu koju u životu nisam zamislio. Paj sad ovo. Ili možda Johnny dobije Kako Lako slučajno nekog brutalnog walkouta. Nemačka, bože, Nemačka. Nemačka defanzini vezdi. Šta je ovo? Brate, neko sranje. Dobio sam jaje, bukvalno sam dobio lika koji se zove kao jaje, e Egens, rekao Egensteina, kako se vidi, lik zove, ne mogu da verujem koliko ova FIFA mene ubija u pojam, u život me FIFA ubija, u život mi se usrala ova glupa igrica, kako je ova igra glupa jebote, jedva čekam da se završi, znači nema više živaca, ne tolerišem je ni 5%, znači Jel ovo normalno, brate, šta je s ovom igricom, da li ova igrica vredi <coughs> mog poštovanja, ova igrica više ni ne vredi mog poštovanja, ali jedino iskreno ovo mogu i da igram, jednu drugu igricu sad ne mogu da igram, majke mi ranije sam stvarno mogu da igram tisuću, hiljadu, milion igrica, znači od Minecrafta do CSGO-a, do... <laughs> do papka, do pupka, do pup sve sam igrao, a... Sad jedino mogu samo ovo da igram, brate, ne znam, ovo me jako privlači ova igrica, idemo ljudi na posljednji akaunt i... Da završim moj ovaj klip da ubijem nekog ono i evo nas ljudi moji na mom posljednjem četvrtom akauntom, čuvenom kauntu od Blata do Ronalda. Inače, dosta toga se je dešavalo u novom accountu što ne smijem ljudi da vam pokažem, vidjet ćete u nekom sljedećem klipu. Ovo mi je sretni account tako da ovo je jedini account koji nešto vredi na kojem sam accountu nekada nešto slučajno dobio. Tako da kontom da ću na ovom accountu možda slučajno dobiti 117 Ronalda i onda nazvati serijalu od Blata do debelog Ronalda. Nemac, nemoj defanzivni left mid, nemac, šalke, neki živi očaj, čudo, znači bultera sam nekog dobio ko ima jezičinu, brate, kako se si isplazio, sine moj, znači, kao krava, znači, ono kad pase, uh, kad isplazi jezik, ono, <laughs> kako, kako sam ja debil, sad će ovdje biti, ovdje nikad iz ovih, oi free pe, pekovi, zašto služe ovih free pekovi, -ovi FIFA, objasni mi, kad iz njih ne možeš ništa da dobiješ, brate, jebote free pekovi, jebote FIFA, jebote, jej je bote život, je bote sve, majke mi, je bote, evo, znači, je bote, je bote, je, bote je, baš ga ona je bote, e, daj ovdje nešto dobro, neće ni ovdje ništa biti, tako da, eto, to je to, to, ljudi, iz ovaj video, nadam se da ste uživali u ovom videu, vi pišite u komentarima šta vi još očekujete, još u ovoj Fifi, da li još nešto očekujete, ja bih volio nekog Ronaldinja 117 da vidim, to mi je onako želja i, onda polako da zatvaramo ovu fifu i da li ljudi moji želite slučajno puština četiri akaunta da prođemo na sva četiri akaunta sve moje četiri ekipe ja mislim da bi to bilo idealno ili to još malo da čekam kad napredim ekipe pa da prođem sve moje četiri ekipe na moje sva četiri akaunta šta vi o tome mislite pišite u komentarima a mi se ljudi moji vidimo u sljedećem klipu hvala što ste gledali ovaj klip doviđenja prijatno laku noć idem da spavam jer me ova igrica psihički maltretira